Koje su prednosti i mane proširenog dojenja? Produženo dojenje, koje se naziva i dugotrajno dojenje, obično se definira kao nastavak dojenja djeteta dulje od jedne godine. U nekim je društvima mnogo češća od drugih, a praksu zapravo preporučuju mnogi stručnjaci za zdravlje i razvoj djece. Postoji nekoliko prednosti i mana proširenog dojenja. Poznato je da praksa poboljšava vezu između majke i djeteta, kao i da ima pozitivne učinke na fizičko i emocionalno zdravlje oboje. Negativci mogu uključivati kritike treće strane zbog odluke majke da nastavi s dojenjem i potencijalnih poteškoća u procesu odbića. Praksa produženog dojenja uživa različite stupnjeve prihvaćanja, ovisno o lokaciji. U sadu se još uvijek smatra neuobičajenim, no u mnogim drugim zemljama to je norma. Preporuke stručnjaka kao što je Svjetska zdravstvena organizacija, WHO, obično se doje do najmanje dvije godine, a zatim nastavljaju sve dok majka i dijete žele. Neki od pozitivnih aspekata, ili prosinac proširenog dojenja uključuju poboljšanje veze između majke i djeteta kao i blagotvorne učinke na njihovo emocionalno i fizičko zdravlje. Utvrđeno je da dojenje poboljšava siguran bliski odnos između majke i djeteta. Djeca koja imaju produženi odnos dojenja s majkama vjerojatno će biti dobro prilagođena i neovisna. Dojenje može poslužiti i kao vrijedan izvor sigurnosti i udobnosti za malu djecu. Ona također služi kao prilika za bliskost i povezanost koju mnoge majke njeguju. Produženo dojenje također služi kao važan izvor zdravstvenih koristi za dijete. Majčino mlijeko je poznato kao bolji izvor prehrane od alternativa poput kravljeg mlijeka ili formule. Majčino mlijeko je lakše probavljivo, pa djeca vjerojatno neće imati gastrointestinalnih problema dok još doje. Ona također pruža dodatnu podršku imunološkom sustavu jer sadrži vrijedna majčinska antitijela koja mogu pomoći djeci da izbjegnu bolest. Zdravstvene koristi za majku uključuju manje šanse za razvoj određenih vrsta raka, uključujući rak dojke i maternice, kao i smanjenje rizika od razvoja osteoporoze. Također može pomoći u promicanju gubitka težine kod nekih žena i omogućiti im da odgode povratak menstruacije. Postoje i neki negativni aspekti ili kontra proširenog dojenja. Neke žene mogu osjetiti umor i otkriti da povećan apetit zbog dojenja otežava povratak težini prije trudnoće. Dojenje također može spriječiti majke da mogu uzimati određene lijekove koji bi mogli biti korisni još jedan negativan aspekt proširenog dojenja za žene koje žive u kulturama gdje je to neuobičajeno je kritika ili nedostatak podrške od društva čak i uključujući prijatelje i obitelj u nekim slučajevima proces odbića može biti i teži kod starijeg djeteta osobito ako majka odluči prestati dojiti ali dijete to još ne želi